Dobar dan, ja sam Ivana i danas na pregledu imamo vozilo Škoda Octavia Caravan iz 2018. godine sa spređenih 120 i 2625 km. Vozilo pokreće dizelski motor snage 85 kW. Od opreme bih izdvojila prednja LED svjetla, svjetla za maglu te prednje parking senzore. Također aluminijske naplatke, tonirana stakla i za stražnjeg dijela vozila izdvojila bih stražni parking senzore. Vozilo je u dobrom stanju, te ćemo sada početi sa unutrašnjosti vozila. Što se tiče prtljažnika, prostor je velik kao i za sve Škode Octavije, pogotovo karavane. Vozilo u sebi također ima rezervni kotač, otvor za skije te prekopnu stražnu klupu. Što se tiče stražnjeg dijela vozila, izdvojila bih naslon za ruku te elektronsko podizanje stakala. Sa vozačeve i suvozačeve strane od opreme imamo elektronsko podizanje svih stakala kao i namještanje elektronskog retrovizora, automatska svjetla, kožom presvučen upravljač i tempomat, dodirni ekran i automatski klima uređaj. Vozilo je mehaničkog mjenjača, također ima i naslon za ruku. Sjedala podesiva po visini su također ovdje uključena. Ovo vozilo je pogodno za sve koji traže sigurno vozilo, za sve obitelji, s obzirom da je stvarno podosta prostran. Za sve dodatne informacije, slobodno se obratite na naš besplatan broj ili dolaskom u salonu.